samom početku ipak čujemo najljepšu pjesmu koja nas drži tu gdje jesmo, a to je himna Republike Hrvatske. Pisme, red je da odamo minutom šutnje počast svim hrvatskim braniteljima i svima koji su preminuli, a bili su članovi Croatia Savkovci. Hvala im na svemu. Dame i gospodo, dragi gosti, pozdravljam vas u ime nogometnog kluba Croatia, u ime organizatora ove večerašnje večeri, a to je Udruga hrvatskih branitelja tu iz Stankovaca. Zahvaljujući gospodinu Mladenu Pešutu, koji je napisao jednu prekrasnu pjesmu, mi smo večeras tu. Šta možete očekivati kad dođete u Stankovce? U Stankovce se uvijek rado dolazi iz više razloga. Dobra pjesma, dobro sviranje, odlično vino. Danas smo tu radi naše Croatije, koja je jedan od simbola našeg kraja. Još je uvijek početak, da ne zaboravim. Pozdravljam sve naše drage goste. Pozdravljam sve moje prijatelje, hrvatske branitelje i njihovog zapovjednika, gospodina Bakovića. Drago mi je što ga vidim. Molim vas da je zapovjednik. Svi su oni dali svoj jedan mali dio, da bi mi večeras mogli slaviti našu Croatiju, a naša današnja Croatija je ovo što vidite iza nas. Molim jedan veliki pljesak. Sada pozivam predsjednika nogometnog kluba Zvonimira Morića da kaže par riječi. Simpatizeri nogometnog kluba Croatia iz Stankovaca, čast mi je pozdraviti vas u ime upravnog odbora nogometnog kluba Croatia. Klub koji svojim osnutkom davne 86. godine, ali ne samo 86. nego i 70. godina, koji egzistira kroz mali nogomet, daje veliki doprinos u stvaranju neovisne hrvatske države kako svojim imenom, grbom,
tako i velikim brojem svojih igrača koji su stali u obranu domovine. Danas klub Croatia egzistira kroz školu nogometa u kojoj upisamo preko 50 djece. Pozdravimo ih! O djeci i njihovom radu brine se šef škole, gospodin Grgo Pelajić. Pozdravimo njega. I tri trenera, gospodin Željko Saković, Toni Jezdić i gospodin Boža Čevića. Djeca se dijele u tri kategorije. Ptići, papaline i mlađi pioniri, uključujući i žensku ekipu, na što smo posebno ponosni. Uspjesi škole nogometa su izvanredni, uključujući i ligu u kojoj se natječu, Ligu Zadarske županije i nizu poznatih turnira u koji se događaju tijekom godine. Uz pomoć općine, sponzora i roditelja, škola funkcionira u odličnim uvjetima. Nakon dugo godina željenog iščekivanja loših uvjeta, ove godine naša djeca će zaigrati na velikom travnatom igralištu, kao što ste mogli vidjeti ovih dana, da se zeleni tu dolje ispod škole. Uz veliku zaslugu, znači općine, nogometnog saveza i sponzora. Na tome i veliko hvala. I na kraju, hvala svim onima koji su sudjelovali u izradu ovoga CD-a. Veliko hvala. U slogan i naslov, naprijed naša Croatia. Živjeli! Hvala predsjedniku nogometnog kluba, ali počelo je to davno, još 70. godina na nogometnom turniru u Pirovcu. Ukratko, to je bio najjači nogometni turnir u Dalmaciji. Ekipe iz cijele Dalmacije, prvoligaški igrači i Croatia Stankovci pod vodstvom gospodina Rade Dubravice. Autobusi, auti, bicikle, neki čak i pješke, svi u Pirovac, ludnica i tako godinama. 80. godina osniva se Liga malog nogometa u Benkovcu. To je bio izazov. Da bi se moglo igrati, morali smo registrirati klub za mali nogomet. Kako dati ime? Croatia, naravno. Tadašnje strukture predlagale su, pa daj, zovite se Mladost, Omladinac, zovite se Gradina, zovite se Vinac, zovite se nekako. Kud Croatia? Pa u Benkovcu. I bila je Croatia, naravno. Trebalo je imati svoj grb. E, tu je zapelo. Nas nekoliko napravili smo grb u kući fra Julijana Ramljaka. Crven, bijeli, plavi, slovo C. I hrvatski grb. I nastao je problem kad smo došli tamo.